U nogometnom klubu Orjoliku iz Orjevca s plasmanom na 10. mjesto na polusezoni treće lige Istok nisu previše zadovoljni kao i s učinkom od 6 pobjeda i isto toliko poraza te 3 neodlučene. Situacija je popravljena u posljednjem jesenskom kolu u Novoj Gradiški koja je bila prva pobjeda u gostima u sezoni i koja je trenera Zorana Galetića ostavila na klupi. Naime, trener iz Sibinja momčad je vodio na posljednje 3 utakmice u jesenskoj polusezoni, među kojima je uz gostovanje u Novoj Gradiški imao 2 najbolje ekipe u ligi. Tako je poraz zabilježen u Đakovu, a onda i na domaćem terenu od vodećeg Čepina. Bilo je to premalo vremena kako bi Galetić upoznao ekipu i napravio rezultat, dok je sada dobio povjerenje uprave za vođenje momčadi u projektnom nastavku sezone. Pa ta pobjeda u Gradiškoj, odnosno ta treća utakmica koju se vodi, je stvarno jedan, možda nama, jedan input dobar za dalje. Mislim da su to prvi bodovi u gostima, prva pobjeda od te polusezone i nakon duže vremena, kako sam čuo, nisam baš pratio, ali mislim da je to nakon duže vremena. Ili ekipa koja stremi da uđe među prvi 5, ne može se orijentirati samo na domaćinske utakmice. Nogomet se igraju u gostima i kod kuće. Znači, pobjede u gostima, igrati uvijek na pobjedu, uvijek na pobjedu, uvijek na pobjedu, danas disciplinirano. Tako treba nastaviti igrati i bit će onda sve u redu. Sa zimskim pripremama Galetić je krenuo 14. siječnja, te na popisu ima 21 igrača. Do sada su odigrane 4 prijateljske utakmice i to prva protiv Tomislava iz Donjih Andrijevaca, pa druga sa Slogom iz Nove Gradiške, treća s Vinogorcem iz Brodskog Vinogorja i ovaj vikend četvrta protiv Slavonca iz Nove Kapele. Najvažnije je da u momčadi nema ozljeda, te da se trenažni proces obavlja na pomoćnom igralištu u Vorjovcu. U igračkom dijelu iz kluba je ove zime otišao samo vratar Stjepan Zeba prema novogališkoj Slogi, dok će uz kapetana Josipa Hercega na golu biti mladi Matej Stepić, koji je bio u juniorima Marsonije. Od ovih priprema u rad sa seniorima uključena su i 2 mlada igrača, 16-godišnji Arijan Maroš, koji ima pravo nastupa za seniore, i Josip Marić, koji ima 15,5 godina, te još uvijek ne može igrati za prvu ekipu službene utakmice. Ne nadam se još, pošto nemam 16 godina, ali od iduće sezone mislim da možda bi malo trebao koju minutu. Da, velika razlika, pomoćno i ovo, to je, da mi imamo ovako, to bi bilo odlično. Naravno, gornji dio, iako sad nismo baš u dobrom naletu, ali od ove polusezone će biti puno bolje. To je ekipa koja dosta dugo igra skupa. Oni se već poznaju, jedna su i klapa, pa se nadam da ćemo tako i završiti prvenstvo ovog proljetnog dijela, a naravno ljeto donosi nešto drugo. Bilo je tu i ovih turnira božično-novogodišnji, to su znači podloge parketa, tartana, pa ova promjena, pa iz blata doći na ovakav teren, naravno da je to adaptacija i na podlogu, ali nije ni drugima bolje, jednostavno to je tako, tako i protivniku kako i nama. Mi moramo igrati, pred nama su i dalje utakmice, radi pripreme tamo do prvenstva, neđe 25. drugog koji bi trebalo početi. Osim na pomoćnom igralištu u Orjevcu, koji nije u najboljem stanju, trenažni proces trener Galetić i kondicijski trener Mario Marković obavljaju i u Trin kabinetu, koji se nalazi u sklopu stadiona. S obzirom da ih do trećeg mjesta na kojem je Tomislav iz Donjih Andrijevaca dijeli 6 bodova, u projektnom nastavku je želja podići se na ljestvici s 10. pozicije među prvih 5 klubova na trećoligaškom istoku. Svi moji kolege, to su igrači, 2007. godište su isto bili priključeni još od prošle sezone, tako da uvijek su mladi Orjevci. Svaki trener želi biti prvi, ali naravno, sad nakon ovog da je to malo jedna utopija, ali što više gore, pomaca iz neke zone, ne dovede se uopće u situacije, znači da se neku situaciju, da se nadamo opstanku, borbi za opstanak, da se nađemo u donjem dijelu tablice. Što više gore i to je naravno, utakmica po utakmica. Do početka prvenstva i gostovanja u Požegi kod Slavonije nogometaši Orjolika odigrat će još 2 utakmice. Prvo će ovog četvrtka, 15. veljače, u Orjevcu igrati protiv Sibinjske mladosti, dok ih za vikend čeka gostovanje u Gunjavcima kod Slavonca, što će im biti posljednja provjera uoči projektnog nastavka sezone u trećoj ligi Istok.